čestitam igračima stvarno na jednoj vrhunskoj sezoni u Jadranskoj ligi. Mogli smo samo sanjati prije početka da osvojimo drugo mjesto, plan je bio i želja Final Four. Teška sezona, teška veliki broj utakmica, podjednaka liga. To samo daje veću pohvalu mojim igračima. Što se tiče ove utakmice, najbitnije je bio pristup, objektivno razlika u kvaliteti postoji. Taj pristup smo držali 30 minuta, nismo ga znali završiti. I to nam može biti veliki upozorenje pred Hrvatsko prvenstvo, gdje će biti puno utakmica gdje mi moramo pokazati svoju kvalitetu kroz 40 minuta. Prije svega dobroće svima. Čestitke obice djeti na zaslužena pobjeda večeras. Sigurno večeras mi smo došli u Zagreb znajući svoju kvalitetu se djeti koji je neosporan. I ove godine smo probali s nekim, da kažem, na zadnje vrijeme nekim projekta s mlađim igračima. Tako da igrački večeras nisam mogu da odgovorim Cedeti koja je to dominantna u Cedeti pod košem. Imali su naši igrači katastrofalan procent za 2-1. Tako na kraju kraja svojim igračima, s obzirom da smo mladi, poletni, da pred nama neko vrijeme koje dolazi, ne mogu ništa zamjerim, pak i ova zadnja četvrtina pokazuje želju za dokazivanje, želju za nekim boljim utiskom, tako da apsolutno ne mogu nešto posebno svim igračima zamjeriti. Bilo je tu nekih padova u fazi napada, ali s razlogom, kad se vidite iskusna ekipa, skupina kvalitetnih pojedinaca, tako da onoliko se dobro kao protivnik doznamo.